Grad Zabok ostvario je sufinanciranje od 40% za nabavu kontejnera koji tvrtki Plavinka služi za zbrinjavanje biootpada nastaloga košnjom, urezivanjem grana ili uređenjem javnih površina. Pritom su u sklopu promotivnih aktivnosti izrađeni poučna bojanka i videofilm, te je u vrtiću Zipkica priređeno predavanje. Cilj radionice bio je interaktivno, na djeci zanimljiv način, u stvari kroz igru, proći temu odvajanja otpada, znači podučiti djecu koji otpad, koju vrstu smeća u stvari odvajamo u koju kantu, kako bi oni to svoje iskustvo i to znanje primjenjivali svakodnevno i kod kuće i sada kao djeca, znači mali čistači ali veliki pomagači, podučavali svoje roditelje jer su nam djeca najbolji korektori i oni nas puno puta podsjete na ono što u stvari mi odrasli možda ne činimo u dovoljno dobroj mjeri. Naš dječji vrtić još od 2008. godine radi na, ajmo to tako reći, ekološkom osvještavanju djece. Mislim da naši najmlađi znaju puno više od nas odraslih što se odvajanja otpada tiče. Mi zaista puno s njima na tome radimo. Evo, nosioci smo ponosni zelene zastave, znači eko status smo ponovno obnovili uspješno prošle godine. I zapravo evo, sve ovakve akcije pozdravljamo, podržavamo, odlično nam se uklopilo, u ovom tjednu se obilježava i tjedan zdravlja. Prošli petak evo, imali smo isto jednu edukativnu predstavu, zelenu priču i zapravo su sve aktivnosti u ovom tjednu jako posvećene ekologiji, zdravlju općenito. Grad Zabok nabavio je rolo kontejner i usput poučio najmlađe o važnosti recikliranja. Danas su i djeca u vrtiću naučila kako u stvari u plavu kantu stavljamo otpad koji je napravljen od papira i od kartona, u žutu kantu ide otpad koji je plastični otpad, zelena kanta, znači miješani komunalni otpad, to je onaj otpad koji nam u stvari više za ništa ne koristi, ne može se dalje upotrijebiti i znači smeđa kanta, biorazgradivi otpad koji je onaj dobar otpad od kojeg kasnije nastaje i kompost. Nama je bitno da djeca usvoje sve ono što im mi prenosimo, a opet onaj najvažniji je dio uvijek na roditeljima. Da, dakle, nastavljaju doma sa svim onim što ih mi evo, trudimo se naučiti, ali mislim da je ekološka svijest nas građana ipak u zadnjih godina sve veća i veća. Vrijednost projekta nabave rolo kontejnera i ovih poučnih aktivnosti iznosi 114 575 kuna. Sufinanciranje Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost iznosi 45 830 kuna. Tema će nam biti smeće.